Sve vas skupa u ime kluba Šaškog Makarske pozdravljam. Kao predsjednik u svoje osobno ime i u ime cijeloga kluba i u ime ovako roditelja i djece od istih igrača. Da budete danas sretni ovdje u Makarskoj i da svi dobijete. Svi ćete pobijediti nas. Zbog čega? Zbog toga što vi volite šah, igrate šah i igrat ćete u buduće šah. Znači protivniku će, ako ste izgubili protivniku ćete čestitati na njegovoj pobjedi, a vi ćete u idućem kolu vjerojatno pobjediti, pa će vam protivnici, oni koji su izgubili, također čestitati. Evo ja vas još jedan put pozdravljam, želim vas svima sretno i u ime županijske ovdje u Afela Rajn koje se održava ove godine, u ime županijskog predsjednika skupštine, daje njemu riječ da on kao je on par riječi. Ja zahvaljujem predsjedniku i evo ja sam Božo Mišković, predsjednik županije Splitsko-dalmatinske. Zadovoljstvo mi je sve vas svako skupa pozdraviti u velikom broju djevojčica, dječaka, ne znam, roditelja, voditelja, vaših trenera. Iznimno mi je čast da mogu sa zadovoljstvom ustvrditi i zahvaliti organizatoru na ovakvom organizaciji, a i samome gradonačelniku zahvaliti koji se maksimalno uključio, bar ove godine u zadnje vrijeme, u šah na način da pomaže, odnosno financira. Još jedno, sve skupa vas pozdravljam, želim vam uspjeha, fair i sportsku igru i neka najbolji pobjedi. Čestitam, sretno je, možemo otvoriti ovaj turnir. Znam sve. Iz gosti znam sve.
Dobro.